koji za nas zanimljivosti koji iščekujemo, koja je točno vaša uloga bila u stvari? Dobar dan svima, moje ime je Matej Perković, dolazim iz kompanije Ericsson Nikola Tesla iz Zagreba i mi smo dugogodišnji strateški partner tehnološke partner kompanije HT Aeronet ovdje u Bosni i Hercegovini. Naša uloga je bila isporuka 5G infrastrukture, znači montaža, integracija, instalacija u mrežu i kompletna konfiguracija koja je bila potrebna da se ostvare maksimalni rezultati koje smo mogli dobiti ovdje unutar frekvencijskog spektra koji nam je bio osiguran do regulatorne agencije. Došli smo stvarno do teoretskog maksimuma što je pokazalo da je naša infrastruktura biti vrhunska i broj 1 u svijetu što se tiče telekom infrastrukture i ostvarenje 2,1 gigabita downloadu su stvarno rezultati koji su i ovdje u Hrvatskoj i šire u svijetu stvarno prepoznatljivi, odnosno pokazuju to da naša infrastruktura ostvaruje vrhunske rezultate i da će to pomoći HT Aeronetu da postane još jači igrač na telekom tržištu Bosne i Hercegovine. Vidjeli smo primjenje ove nove mreže su šire nego što mi to ovako zamišljamo. Što nam prvo ovako pada na pamet, kako ona može pojačati ne samo svakodnevno korisničko iskustvo, nego i onaj gospodarski dio? Dakle, upravo to dobro ste rekli, znači 5G kao nova tehnologija, odnosno zadnja generacija mobilnih mreža donosi u biti revoluciju u smislu digitalizacije, odnosno digitalne transformacije cjelokupnog društva. Njene primjene su šarolike, one nekakve najbitnije koje ćemo vrlo brzo moći primijeniti i osjetiti su u telemedicini, u automobilskoj industriji, u transportu, znači u puno širih grana industrije koje su do sada bile, ajmo reći, funkcionirali na analogni način. Od samih pametnih tvornica, pametnih gradova, sve su to nekakve industrije, odnosno primjene u svakodnevnom životu gdje će svi građani osjetiti neku novu kvalitetu života, odnosno poboljšanje u smislu pametnog prikupljanja otpada, pametne rasvjete, pametnog parkinga, pametnog prometa. A što se tiče samih korisničkih iskustava, 5G donosi gigabitne brzine, donosi jako niski otisk mreža, odnosno latenciju i donosi puno bolje korisničko iskustvo nego sve prethodne generacije mobilnih mreža, odnosno 2G, 3G i 4G. To se u krajnjem korisničkom iskustvu može osjetiti znači kroz razni video streaming, gaming, znači live doživljaj kad ste nastavljeni na koncertu, gledate utakmicu i pratite koncert, slike i video koje možete slati ili primat će biti kao u realnom svijetu, kao da se na tom stadionu ili na toj koncertnoj dvorani u toj istoj sekundi, odnosno milisekundi ćete osjetiti to iskustvo sa 5G. Sve ovo što nam govori djeluje kao višegodišnja tranzicija, ali zapravo će doći nego što mislite. Upravo to, dolazi vrlo brzo, odnosno već je u cijelom svijetu od 2018. 5G mreža aktivna, većinom ovim tehnološki razvijenim zemljama poput Južne Koreje i Sjeverne Amerike, ali isto tako i u Europi je već 2 godine dosta aktivna 5G infrastruktura se širi i gradi, evo u Hrvatskoj je aktivna od prošle godine. Nadamo se da će i ovdje u Bosni i Hercegovini to vrlo brzo doći, da nećemo čekati kao i za prelazak sa 3G na 4G, da će prelazak 4G na 5G biti puno brži i da će i ovdje regulatorna agencija malo ubrzati procese da se dođe do frekvencijskog spektra, znači do licitacije za 5G licencu i da će telekom operateri iskoristiti tu mogućnost koja 5G tehnologija pruža i za industriju i za cijelo društvo. Hvala vaše vreme. Hvala vama.